Poštovani gosti, dame i gospodo, pretežno poznata lica vidim ovdje, tako da mogu lako zaključiti da većina, ako ne i svi od vas ovdje, jako puno znaju o temi koja se zove COVID kriza. Nazvao sam temu COVID kriza jer nisam želio je nazvat COVID pandemija. Ne zato što bih tvrdio da pandemije nema ili ima, nego jednostavno oko tog pojma i oko općenito cijele situacije vezano uz COVID postoje znanstveni medicinski prijepori i to bi prepustio stručnjacima. Ono što mi je bitno naglasiti da i cijela tema je izašla iz moje potrebe da suprotstavim svoje mišljenje, ali prije svega mišljenje ustavnih sudaca, i to 3 naša junaka, koji su stali nasuprot nekog dogmatiziranog narativa, znanstvenog, pravnog, društvenog, koji se pokušava, pa mogu čak reći, nametnuti u ovom društvu. Ideja moje prezentacije je bila da ponovim sve što više manje znate, ali iz nekog pravnog puta, dakle, da se malo posjetim pravnim terminima, institutima koji se tiču ove COVID krize, a možda u tom procesu i dođemo i do nekih stavova, zaključaka i sve što bi moglo proizaći iz toga. Dakle, ova dvogodišnja COVID kriza je na površinu izbacila cijeli niz, sad možemo ih nazvati novih, bioetičkih, moralnih, pravnih, društvenih, socijalnih, filozofskih, pa čak i duhovnih pitanja i u biti je zahvatila sveobuhvatno sve pore društva. Ali s druge strane nije svako zlo za zlo. Dakle, prije svega analizom ovih odluka stožera, Ustavnog suda i drugih tijela koje su u ovoj krizi nastupala, a i temeljem osobnog posvjedočenja, mogu stvarno slobodno reći da je ovo doba izrazite pravne nesigurnosti. Dakle, običan čovjek u svom životu se susreće sa situacijama koje su pravno ili neregulirano ili su nedovoljno jasno regulirane. Posebno što se tiče COVID-a. Dakle, svaka osoba koja je svojih nekakvih osobnih razloga ili nemogućnosti se nije cijepila ili ima problema sa maskom, a ne uspije dobiti nekakvu liječničku potvrdu, zna o čemu pričam. Ne znam kako je postalo normalno da osoba uđe u poštu i ne može poslati, ne znam, svoje baki u Zagvozd pismo, a može primiti, recimo, sudski poziv. Gdje tu virus napada i na koji način. To je samo jedna od nedosljednosti, o tome ću kasnije. U biti ono što sam za ovaj uvodni dio htio reći, da treba pogledati drugu stranu. Da ja polazim iz polazišta ne antivaksera, nego jednostavno osobe koja je kroz svoja nekakva promišljanja zaključila da ne želi nositi masku i da smatra da ona nije korisna ni potreba. Također sam zaključio da se ne želim cijepiti. Ja sam prije krize bio protiv cjepiva za COVID, prije nego što je uopće došlo, ali ne zato što bi bio antivakser, nego iz istih razloga što sam bio i protiv cjepiva za gripu. Jednostavno mi ne ulijevaju niti dovoljno sigurnosti, niti mi daju u biti nekakvu garanciju da će to meni pomoći. Sojevi virusa se mijenjaju, to čak i neznanstvenici znaju, situacije se mijenjaju, ljudski imunitet nije samo jednostrani faktor, znači čak i zaštitom možda od nekog virusa ću sebi otvoriti prostor da mi nešto drugo napadne. Dakle, prije svega smatram da smo mi ovdje stvoreni kao ljudi, ne kao roboti, ne kao pčele, ne kao nekakve umjetne inteligencije koje funkcioniraju po programima i planovima, nego da je u biti definicija čovjeka sloboda volje. I ta sloboda volje
je, pa to bih mogao sad već i preći na drugi slajd, ona pripada čovjeku, kao što i ova sva prava koja vidite za mene pripadaju čovjeku. Ja neću danas puno pričati direktno o ljudskim pravima, to mi nije tema, ali evo, lijepo je vidjeti koja su to prava koji svaki čovjek dobije rođenjem. Prije svega pravo na život, iako tu ima prijepora, neki instituti, nekakve tendencije moderne to malo relativiziraju, jednako kao što su i neki ustavni suci relativizirali ustav svojim odlukama u zadnje 2 godine. Zabrana mučenja, surovog ponižavajućeg postupanja ili kažnjavanja, zabrana ropstva, sve mislim da je konsenzualno se može zaključiti da su to apsolutno temeljna ljudska prava koja se ne smiju dirati ni na koji način. Što se tiče ovih relativnih, tu je sloboda mišljenja, izražavanja savjesti i vjeroispovijesti. Tu bi malo skrenuo odmah u desno, kako se kaže. Ne znam kako je u Hrvatskoj na zao glas došao pozdrav Hvaljen Isus i Marija. Neću dalje o tome pričati, samo sam se upitao, ali tako bi moglo biti za bilo koju vjeroispovijest. Dakle, prije svega, ja imam dosta prijatelja i znanstvenika i nekakvih svjetovnih ljudi s kojima uopće ne ulazim u takve teme. I čak sam u jednom trenutku se bavio mišlju da napravim znanstveno-religijski rječnik, gdje mi kažemo Bog, oni kažu velika inteligencija koja stoji iza svemira, ne znam, ili bilo koji drugi termin. U svakom slučaju, mislim da te razlike u terminima ne bi uopće smjele nikome praviti problem, ali eto, prave ponekad. Osnovna ljudska prava su kodirana prije svega kroz neke pravne akte. Ovdje to je opća deklaracija o ljudskim pravima iz 1948. u Parizu. Odmah nakon toga je i Europska konvencija o ljudskim pravima donešena u Rimu 1950. A naša pravila koja osim što su i prihvatila tu svjetsku, odnosno europsku tekovinu, su regulirana Ustavom i o njima brine i Ustavni sud, barem bi trebao. Dodao sam i 4. konvenciju, ona je puno manje poznata. Ja je skraćeno zovem Oviedo konvencija jer naziv je doista dugačak. Konvencija o zaštiti ljudskih prava i dostojanstva ljudskog bića u pogledu primjene biologije i medicine. Konvencija o ljudskim pravima i biomedicini. Ona je donešena 1997. Ratificirana je, to jest zakonom je uvedena u naš pravni sustav 2003. Opća deklaracija o ljudskim pravima deklarira minimum pravnih standarda, neću ih definirati, u biti sva ona prava koje ste vidjeli na prethodnom slajdu su više manje unutra. Ove rečenice sam stavio, eto dok pričam, možda će neko baciti oko, u biti to bi bio jako zgodan početak kada bi se mogla ta prava svima nekako ugravirati u glavu, kada bi se učilo recimo na pamet u 3. osnovne. A prije svega da je najveća težnja svih ljudi je proglašena izgradnja svijeta u kojem će ljudska bića uživati u slobodi govora i uvjerenja, te će biti slobodni od straha i neimaštine. Ove zadnje 2 godine su jako dobro pokazali kakvo je društvo kad se u njega uvuče strah i panika i nekakve... I neimaština. A i neimaština je tu, a ide, kaže da ide, vidit ćemo. U svakom slučaju, uz ove članke zanimljiv je i članak 1. To sam već spomenuo, da se sva ljudska bića rađaju slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Često ljudi stalno spominju sebi prava nekakva i drugima i daju si svašta u pravo, a rijetko ko pita o dostojanstvu, o poštivanju druge osobe. Mislim da ovo doba koje je sad došlo, pa sad ovi koji vjeruju u Božju kaznu, ja ne mislim da postoji Božja kazna, ali jednostavno smo sami sebi doveli u moralnu krizu. Sad kad kažem sami sebe, ja sebe ne računam, ja sam super i dobar sam, vjerojatno i vi, ali neko nas je doveo u takvu situaciju gdje mi u biti
posljedice kusam onoga što je neko pripremio ko zna kada. Iako ja o tome neću danas govoriti o nekim teorijama zavjere, ali stvarno kad vidite kako se to odvija, teško je ne imati teoriju zavjere. Samo sreća vjerojatno im dosta loše ide, pa smo evo, još možemo pričati barem o tome. Za godinu, dvije vidit ćemo. Iako čisto sumnjam da će, ne vidim jednog novinara, mislim da neću završiti na HRT-u danas. A dobro, možda narodimo. Europska konvencija o ljudskim pravima, dakle, samo malo razradila ove odredbe o ljudskim pravima, uvela je, u biti ustanovila Europski sud za ljudska prava koji danas funkcionira, ima dobrih odluka, ima tu svega, ali dobro je da postoji s obzirom kakav mi sud za ljudska prava imamo. Eto, neću dalje. U svakom slučaju i ta Europska konvencija ratifikacijom postala sastavni dio pravnog poretka i većina tih odredbi su implementirane u Ustav i u biti su nadređene svemu što je u zadnjih godina donosila i vlada i stožer. O Ustavnom sudu ne bi puno, i o Ustavu, to znate da je temeljni akt. Ono što je tu zanimljiva riječ, i o njoj neće biti puno govora, ali i ona se promaja kroz cijelu priču, je trodioba vlasti. Dakle, u ove zadnje 2 godine, kogod iole malo poznaje pravo, je mogao vidjeti da se u najmanju ruku dogodio disbalans u trodiobi vlasti, a sad kad čujete ovo, možda se može teža riječ upotrijebiti. Ovjedo konvencija, nju sam izdvojio, ona je u biti jedan temeljni akt koji je također dio unutarnjeg pravnog poretka Republike Hrvatske i ona kaže da interesi i dobrobit ljudskog bića imaju prednost nad samim interesom društva ili znanosti. Dakle, i ustavni suci, ali i sva druga tijela koja postupaju su kod donošenja svojih odluka uvijek moraju imati u vidu ove odredbe. Dakle, da je prvo pravo pojedinca da se mora na bilo koji način prvo zaštititi pojedinac, a tek onda bilo kakav društveni interes. Društveni interes će sam sebe zaštititi na neki način već. Što se tiče druge bitne stvari koje Oviedo konvencija donosi, to je informirani pristanak. Dakle, mi, opet, neću ulaziti u kvalitetu cjepiva, ali samo u biti govorimo ono što su sad već zaključili i neki ustavni suci koji su cijelo vrijeme bili na strani većine sudaca, a to je da postoje ozbiljni problemi sa ovim cjepivom. Prije svega, neučinkovito je, osim toga ima i štetne posljedice i kao tako bi neko mogao reći ok, obavezno ili ja sam pristao, ali već iz osobnih iskustva znam da ljudi nisu bili adekvatno obavješteni. Vidljivo je da su se tajili podaci i vidljivo je da cijeli postupak koji oni su nama nametnuli i potvrdili, odnosno agencije EMA, Halmed, kao neka legalan zakon će biti eksperimentalni. I osim toga čak i testiranje uz cijepljenje je medicinski postupak. A ovdje baš kažu da zahvat koji se odnosi na zdravlje se može izvršiti samo nakon što je osoba na koju se zahvat odnosi njemu informirana i dala slobodan pristanak koji može i povući kad god želi. To je bio uvod. Evo malo podsjetnik na neke datume, ako ste zaboravili. Pojavila se neka čudna upala pluća u Kini krajem 2019. godine i ona je nekakvim putevima došla i u Europu već u siječnju. Tu su sigurno naši brižni oci koji brinu o nama već imali zasjedanja. Ja tako zamišljam da oni negdje u tajnosti su pokušavali vidjeti šta će kad to dođe kod nas. I već su 22. znači prije nego što je bio registriran slučaj, neko bi rekao da smo vrlo efikasni. Možda i jesmo. 5 dana kasnije tek u Hrvatskoj se pojavio prvi slučaj. A 11.3. mi smo već bili u pandemiji. Sad, malo sam zaboravio, znam da je par godina prije taj pojam pandemije promijenjen, pa je pitanje da li smo mi bili u pandemiji i
koliko smo mi bili, da li smo uopće bili u pandemiji, ali u svakom slučaju ministar zdravstva je odmah bio spreman i donio jednu odluku koja se dan danas pokušava utvrditi, u čijoj nadležnosti da utvrdi je to ustavno pravno točno ili nije, da li je Ustavni sud upravni, teško loptaju se, Ustavni je odbacio, upravni je odbacio, pa ne znam, možda da se mi skupimo pa ćemo donijeti neko mišljenje o tome. Kako je krenulo u biti sa panikom, ja se sjećam tih dana, baš smo posakrivali smo se po kućama, ljudi su padali po Kini, u Italiji je 1000 ljudi su mrtvi bili u jednoj bolnici od 100 ljudi, to je bilo strašno. I u toj panici, sreća, imali smo nekog koji misli na nas. Dakle, ono što je bitno reći, načelo zakonitosti presumira da, to jest traži, da svaki organ vlasti da može, to jest daje mu pravo, ovlaštenje da može poduzimati radnje koje su mu izričito dopuštene ili na neki drugi način mu nisu zabranjene, ali prije svega moraju biti dopuštene. U svakom slučaju, vi ako imate Ustav, vi morate razraditi prava koje spuštate na nižu razinu u Sabor koji donosi zakone, koji opet dalje spušta na nižu razinu na tijela izvršne vlasti, upravna tijela koji te nekakve tehničke razredbena pravila donose i u biti sigurno ste se svi susreli sa situacijama kada nekakav činovnik ima samo gumbić A i B, a vama treba C. I onda vi potrošite jedno 10 mjeseci dok i urlate na sve okolo, dok oni ne skuže da eto, nekako će C ubaciti. Ili jednostavno ne dobijete pa morate ići na sud. U svakom slučaju, 19.3. je stupio na snagu zakon o dopuni zakona o sustavu civilne zaštite i taj zakon je u biti zakonski pravni okvir koji je dopustio stožeru, u biti nije on njemu dao neka prava, imam tamo odredbu pa ću to malo kasnije, ali ajmo reći da je bio nekako opravdanje vlasti da krene sa donošenjem odluka. I oni su navalili sa odlukama, to je bilo od 19.3. do tamo negdje i prvih tjedan dana, to su deseci odluka bili. Sad, jedino je problem što su se malo manje od mjesec dana kasnije neko se sjetio da u biti oni nisu ta ovlaštenja regulirali. Šta se dogodilo? Dogodilo se da je zakonodavac, odnosno možemo reći da u ovom slučaju Sabor, spojio dva zakona. Mi imamo potpuno dva različita sustava reagiranja, ovisno da li se radi o civilnoj zaštiti koja je tu za potrese, poplave, sve moguće neke izvanredne situacije, dok je ovo zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti specifično orijentiran isključivo na zarazne bolesti. Oni su ta dva sustava spojili i dali su stožeru prava da odlučuje. Ako ste pročitali, mogu krenuti, evo to je ta odredba koja je samo rekla da Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donosi odluke i upute. I gore se navode te posebne okolnosti koje podrazumijevaju nekakva izvanredna stanja. Oni su svoje razloge donošenja te odluke naveli da je razlog znači ujednačavanje postupanja lokalnih stožera civilne zaštite. I tako doista i piše, kao što vidite. I u biti kad čovjek pročita tu odredbu, to je jedna jedina odredba koja je donesena. Ja ne bi mogao zaključiti da odjednom stožer može zatvoriti škole, ne znam, sve što su napravili, zatvoriti granice županija, zabraniti izlaske. Nisam toliko možda verzijan. Biće sigurno tribina, ja se nadam, pa će neki ustavno-pravni stručnjak to bolje znati objasniti. Ono što je puno bitnije za ovo moje predavanje su izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Krenulo je 17.4. uveden je pojam virusa COVID-19, uvedena je samoizolacija i odmah su naravno i kazne
bilo je za ko prekrši, mislim da je od 8 do 15 tisuća. Tu su i ove druge dvije izmjene koje su bile kasnije, mogu ih spomenuti, znači u ovoj drugoj izmjeni krajem godine 2020. su u biti uvedene, to je proširen popis sigurnosnih mjera na maske, iako su maske dotad već svi morali nositi, pa se postavlja pitanje zakonitosti i toga postupanja, odnosno ne postavlja se pitanje, tu se radi o retroaktivnosti koja je protuustavna bez adekvatnih i valjanih obrazloženja kojih nema. Znači, protuustavnost je već bila prva koja se dogodila od ožujka do travnja, gdje su donošene mjere od strane stožera, a da nisu imali zakonsko ovlaštenje za to. Druga je bila za te maske, a treća na kraju s COVID potvrdama koje su unesene, to je kasnije bilo 2021. koje su uvedene u zakon i 16.11. stupile na snagu, a ove izmjene su, kao što vidite, 25.12. I tek tu je proširen krug javnopravnih tijela gdje oni u biti sa Republike Hrvatske i tijela uprave, državne uprave, proširuju na ostala javna tijela. Tu su ujedno i opet nekakve kazne. I propisana je, ovo je vrlo zanimljivo, propisana je sigurnosna mjera obaveze predočenja COVID potvrda radi ulaska u određene prostore i ovlašteni sanitarni, ovlašteni su sanitarni inspektori državnog inspektorata da mogu narediti udaljenje osoba iz prostora u koji su ušli. Ovako laičkim tumačenjem, to jest jezičnim tumačenjem, proizlazi da svako ko je htio ući u nekakav prostor u koji nije smio ući bez COVID potvrde, u biti nije smio biti zaustavljen. Ovdje to ne piše, ali tamo se razrađuje da osoba koja je ovlaštena osoba tog javnog tijela, često je to bila spremačica u školi ili neka redar, u biti bi imala pravo samo pozvati ovlaštenu osobu, koja je onda dužna pod prijetnjom kazne od 30 do 50 tisuća kuna nazvati sanitarnog inspektora koji bi u biti tek onda mogao tražiti, udaljiti tu osobu, ako ne bi išlo, onda bi mogao iz policije. Ja, da se iskreno kažem, ne sjećam se njenog primjera da je to tako išlo. Ako neko zna, evo, ispravite me, možda sam nešto krivo, s obzirom da nisam pratio cijelo vrijeme odredbe, imao sam i svog posla, imam i neku obitelj i neke druge obaveze, moguće da mi je nešto promaklo, ali iz ovih glavnih zakonskih akata se ne može iščitati nikako pravo da vas iko zaustavi u ikakvom. Druga stvar što mogu napisati prekršaj. Čak ovdje ni ne mogu. Ovdje mogu napisati prekršaj samo osobi ako ne pozove inspektora. Meni to strašno. U svakom slučaju, nakon tih prvih odluka i zakona krenula je ustavno-pravna saga, počeo je razgovor, odnosno dijalog naša tri junaka, ustavna suca, sa većinom. Nazivat ću većinu, jer teško ih je sve pobrojavati, a iskreno ta imena nisu mi toliko zanimljiva s obzirom šta su pisali. Neki od njih, moram priznati, su se i predomislili. I to ne zato što je ova manjina ih nagovorila ili ih urazumila, nego jednostavno su im okolnosti su ih natjerali. I ovo je bilo za zaključak, ali jednostavno je vuče da kažem, bojim se da će i nas tek okolnosti natjerati da shvatimo koja su naša prava i šta je bitno i šta trebamo braniti u ovoj državi. Dakle, prvo osnovna pitanja je bilo naravno ustavnost rada stožera. Dakle, to tijelo je protuustavno na toliko bezbroj načina da u biti, možda ću otići malo naprijed, možda sam propustio sam, čini mi se, dakle, naš kolega Andrej Abramović je rekao idemo redom, mada je to teško u ovom neredu. Dakle, to je toliki nered što se dogodilo kod osnivanja tog stožera da je, evo, ako šta zaboravim, podsjetite me za kasnije. Drugo, bilo pitanje ispravnog tumačenja članka 7 u odnosu na članak 16 i pitanje definicije, odnosno postojanje izvanrednog stanja. Treće je bilo, i to je na kraju najduža rasprava koja je malo čak i urodila plodom, pitanje načela razmjernosti.
Načelo razmjernosti ću kasnije razraditi. Od ostalih bitnih pitanja, tu je dosta bitno pitanje, to se proteže kroz sve odluke, kroz frustracije. Ja bih volio da imam tu vremena, mogu bi 1-3 predavanja održati o pravnim i jezičnim bravurama, posebno kolege Abramovića, kojima je iskazivao svoju frustraciju u biti nedopiranjem do većine sudaca Ustavnog suda. Način provođenja mjere samoizolacije. Jedna prekrasan izum usmenog, da ne kažem, telefonskog rješenja. Retroaktivnost primjene, to sam već spomenuo, pa neću se oko toga puno dalje referirati. I naravno dolazi cijeli niz osporavanja odluka stožera. Od zabrane nošenja maski, zabrane rada nedjeljom, koji potvrda, dakle, do kolovoza 2020. je bilo 125 odluka. Nažalost, samo nekih 10% je bilo osporeno, možda ljudi nisu stigli ko će pisati te zahtjeve za ocjenu ustavnosti tolike. Tako da smo došli do situacije da na kraju je bilo nekoliko stotina odluka. I od tih nekoliko stotina odluka je bilo i desetine. Eto, i pravnici su se potrudili, teško mi je procijeniti, nisam imao cjelovite njihove tekstove, pa ne mogu, a i neko bi to pročitao sve, pa ne mogu znati da li je problem bio argumentacija, ali čisto sumnjam. Dakle, ovo su naše junačine i junakinja. Svaki ima svoj stil, ali to su stotine stranica napisanih. To je naša pravna baština, sigurno će ostati. Neko će to studirati, ja se nadam, jer meni su, evo ja sam bio oduševljen, meni su oni, ja bih sad da postoji akcijska figurica, recimo od kolege Abramovića, imao bi na stolu i možda bi je mijenjao za neke druge. Što se tiče, ali moram priznat stvarno, oni nisu sad, ne znam, heroji, junaci. Svaka majka koja podigne svoje dijete 100 puta veći heroj. Ali oni su mini junaci u ovoj našoj pravnoj priči i doista mi smo sretni da oni postoje. Dakle, kakve su osobe, ja ne znam, inače sigurno imaju neke imane, vrline, ali u ovoj priči oni su Superman, Batman, fali im samo plašta. Od početka, počet ću od jednostavnije teme, od početka su počeli prigovarati u biti većini. Zašto oni ne žele raspravljati o tome? Kako je moguće da se odluke donose na temelju izjave vlade da eto zato što je opće poznato da eto maske se moraju nositi, to svi znaju. Dakle, doslovce, stožer, kad je bio upit, dobro, dajte nam stožer, dajte da ih pitamo. Dajte da pitamo taj stožer zašto su napravili, kako, što, ko, gdje, nebitno. Sve je nebitno, zaštita zdravlja je legitiman cilj, ne idemo dalje od toga, spasimo ljude. Zaboravljaju, ili možda ne znaju, da je Svjetska zdravstvena organizacija davno rekla da je zdravlje sačinjeno, nije samo tjelesno zdravlje, nego i mentalno i socijalno. Znači, to su 3 komponente zdravlja. Ne možete na uštrb jedne komponente ne zanemariti druge 2, nego ih ubiti. Znači, sad je pitanje šta će se ovim godinama dogoditi nakon ove 2 godine mrcvarenja pojma zdravlja. U svakom slučaju, čak su imali inicijativu, evo, nisam, moram priznat, tekst cjeloviti čitao u tom moru priloga, u svakom slučaju odbili su im, gdje se jedan od kolega se baš iščuđavao kako je moguće da svaki građanin prosječan može staviti zahtjev, a ja kao ustavni sudac ne mogu. Pa nije li to malo glupo? Nisu dobili odgovore, jedno negdje tamo 2021. nakon što su dobrano izvrijeđali ove druge suce, čak je bilo jedno izdvojeno mišljenje predsjednika Ustavnog suda koji se malo i naljutio što tako grubo govore o njima. U svakom slučaju problem je bio jedan sudac izvjestitelj. Čovjek je dobio, ne znam, stotine predmeta, isto je opet Superman, to je već drugi put, nisam uopće mislio da ću tu riječ upotrijebiti danas. Kako je moguće
da u tako bitnoj stvari, gdje vi donosite odluke svaki dan, i to sa rokom važenja sutra, da Ustavni sud čeka 4 mjeseca, 5 mjeseci da donese odluku, još se opravdava, ima cijela čitaba od 3-4 stranice, zašto je to? Pa nije to nekakav spor oko zemlje, pa je 2-3 godine, mislim, to ne bi trebalo tako dugo trajati, ali ajde, neće niko umreti zbog toga. Ljudi umiru, ljudi se zatvaraju, njima treba 6 mjeseci, oni lamentiraju, ne žele uopće stručnjake pitati da vide šta je. Ja ne znam, možda meni čudno, možda malo sam se uzbudio. Možda je to samo meni čudno, ali mislim da bi trebalo i svima biti. Hvala, bit će još kad krenem. U svakom slučaju, druga stvar je bila, evo, ta rasprava je bila nepotpuna. Od početka su ta 3 suca tražila javnu raspravu. To ne znači da evo sad dođemo mi pa slušamo što oni pričaju. To znači u biti praktički provođenja pravog sudskog postupka. Znači pravilno utvrđivanje činjeničnog stanja i potpuno po mogućnosti. Dakle, u Njemačkoj, to sam se za kasnije predvidio, ali evo opet me dovuklo naprijed, u Njemačkoj su, istina Bog, nisu nam oni neki uzor s obzirom kakve su mjere donijeli, ali oni su desetke instituta kontaktirali, sve niže nivoje vlasti. Svi su dali svoje mišljenja. Suci Ustavnog suda su slali specificirana, specifično, točna pitanja šta žele, brojke. Znači njihove odluke o COVID mjerama, to se točno zna, ne znam, 100.000 ljudi zatvara sve dućane. Bubam na pamet, nemojte me, ovo moje izlaganje neće biti ni statistički, a vjerojatno ni potpuno pravno točno, ali pokušavam biti dočarati ljudima kolika je to razina. Ja ne vjerujem da je to površnost. Ja jednostavno mislim da oni nisu imali drugih valjanih, pametnih argumenata i da su znali šta bi se dogodilo kad dođe do javne rasprave. A to ukazuje ili na samo cenzuru ili na nešto još gore. U svakom slučaju, na kraju je ispalo kroz sve to da većina ima snagu broja, a manjina šta će argumente. I to su pisali argumente baš ozbiljno. Dakle, evo prvi prigovor i najbitniji koji je krenuo je ustavnost rada stožera. Dakle, stožer je tijelo koje postoji od prije, ono nije izmišljeno 22. Stožer je već postojao. Samo su mu dana te neke ovlasti koje su spojile 2 zakona koje su nespojiva i koje su napravili od tog stožera jednog Frankensteina koji u biti vi ne znate kako se odlučuju. Uopće nema pravilnik o sastavu, ima dugačak naziv, o sastavu stožera, kaže da predstavnici tog ministarstva tih i tih tijela su članovi stožera i da je načelnik stožera ministar unutarnjih poslova. I to je to. Istina Bogom, on radi u suradnji sa ministarstvom zdravstva i pod okriljem vlade. Šta to znači? To su zakonski termini koji su dosad po meni nepoznati. Ili nemaju nikakvu pravnu konsekvencu, znači to može znači šta god oni kažu da znači. Ne znamo, kad je to tijelo donosilo odluke, mi smo stalno viđali njih 4 koje je bilo tamo, ministar zdravstva uopće nije član stožera, što je on radi na toj sjednici, ne znam. Možda ga treba pitati. Možda opet kažem, ja sam moguće da sam propustio neki zakon, neku odluku, neku skrivenu naputak. U svakom slučaju, malo sam oduljio, ali probat ću sad ubrzati. U svakom slučaju, to tijelo, prvo ne zna se ko odlučuje u kojoj proceduri, druga puno bitnija posljedica toga je mi ne znamo ko je politički odgovor. Vlada nije, oni su prebacili na stožer. Stožer, ko je stožer? Eto, ajde, ministar unutarnjih poslova potpisuje te odluke, pa možda on odgovoran, on može reći pa nisam ja sam samo potpisao. Ne znamo koja je procedura, da li se glasuju, da li su svi bili tamo, da li su na licu mjesta svi, da li se dozivaju preko nekih modernih telekomunikacijskih uređaja, ništa ne znamo, samo dolaze odluke i stižu. Druga stvar, sukob nadležnosti s drugim tijelama, znači oni su ne da su ušli, nego su zagazili ozbiljno u teritoriju ministarstva zdravstva. S time da je razlika velika
ministar zdravstva odgovara Saboru. Kome stožer odgovara? To su predstavnici ministarstva, znači oni odgovaraju nekom svom ministru, ti članovi, vlada izabire njih, pa onda odgovaraju vladi, a dok dođe do Sabora, ne postoji. Druga stvar, kako sudski zaštiti, to je isto jedno od osnovnih temeljnih ljudskih prava. Kako sudski se zaštiti od takvih odluka? Morate ići na Ustavni sud za svaku odluku. Pa gdje to ima da svaku odluku izvršne vlasti da se ide na Ustavni sud? Pa za ne bi trebao biti nekav sud koji je utvrđivao ta vlast to napravila kako treba. U svakom slučaju time je narušena trodioba vlasti, a uz ovo miješanje u teritoriju ministarstva zdravstva stožer se umiješao u sve. Znači to je katica za sve. On naređuje ravnateljima šta će raditi, naređuje dekanima šta moraju raditi, naređuje svima. Da. U svakom slučaju, evo moj zaključak je tu žutim slovima napisano, to tijelo nema legitimitet. Nikakav za donošenje ikakvih odluka. Ali evo, prošle 2 godine, svi smo bez maski, možda je gotovo. Da. Izvanredno stanje, to sam ubacio, to je u biti, kako podnaslov kaže, izmišljena dilema članka 16-17. Tu ću se možda malo referirati na referendum. Tu je i kod protivnika općenito donošenja odluka bez odluke dvotrećinskom većinom Sabora, podijeljena su mišljenja. Da li bi se ovim referendumom koji će možda biti, a možda i neće, ako bude, bit će skoro godinu dana kasnije zakazivanja, što isto govori o koliko je bitan vlasti da čuje glas naroda. U svakom slučaju, riječ pandemija koja bi se ubacila tim referendumom u članak 17 je izazvala veliki prijepor. Ali treba ući u genezu tog problema, jer čak to pitanje referenduma ja apsolutno podržavam i ako bude referendum stavit ću svoje za. Zašto? Kad su krenule odluke Ustavnog suda o izdanim mišljenja, njima su ovo 3 sudaca konstantno upirali na činjenicu da je izvanredno stanje i faktička situacija. Da se ona ne može nekim birokratskim aktom proglasiti. U tom smislu vi ne morate nikakvu odluku donijeti. Dobro je donijeti, da ljudi znaju da postoji pravna sigurnost, ali to je faktičko stanje. U toj situaciji nema izbora. Nema izbora između članka 16 i 17. Druga stvar, ne može se članak 16 ni na koji način dati Saboru da odlučuje da li je ovako ili onako. To je posljedica upravo ovog stava što sam rekao. Nešto sam još htio reći oko toga, ali ajde idem, možda će mi se vratiti. U svakom slučaju, evo, bilo je jedno zanimljiv odgovor jednog od naših sudaca, ono za čiju bi figuricu htio imati, čovjek je rekao da kako je moguće da ikoji ozbiljni pravni stručnjak kaže da pandemija nije prirodna nepogoda. Znači, postoje prirodne nepogode i postoje nekakva djela ili nepogode koje su učinjene ljudskom rukom. Dakle, s obzirom da ovaj virus, barem u startu, nije učinjen ljudskom rukom, on je automatski prirodna nepogoda. U tom smislu je pitanje u ovom referendumu samo pokušaj preskakanja, odnosno vraćanja na Ustava na osnovne postavke. Samo na jedan grublji način. Jer ta pandemija je ovako bi trebala aktivirati članak 17. Sad ne znam, ovdje svi znate članak 17, ne znam da ovi koji će možda 2-3 pogledati ovo, da li znaju članke to jest odredbe tih članaka, ali u svakom slučaju tu se radi o mogućnostima, odnosno o situacijama, to su odredbe koje ograničavaju u biti ovlasti ustavno-pravnih tijela, u ovom slučaju Sabora. Dakle, to nije temelj za ikakvu odluku. To je samo ograničavajuća odluka koja se primjenjuje ako za to nastanu uvjeti. U
normalnim situacijama se primjenjuje članak 16. S obzirom da se tu donosi odluka običnom većinom, on traži malo strože, to je jedan paradoks u biti koji su primijetili ustavni suci, on traži strože kriterije za vrijednovanje ustavnosti tih odluka. Da se primjenjuje članak 17. I to je jedan mali trik gdje sam se ja isto dosta razmišljao, da se primjenjuje članak 17, mora se dvotrećinska većina, što je puno teže dobiti, što traži konsenzus široki, što traži i raspravu, ne može se samo tako doći do odluke dvotrećinskom većinom, ali u tom slučaju samo traži da je mjera primjerena. Dakle, ta mjera ne mora biti, evo, da preskočim na načelo razmjernosti, dakle, članak 16 traži da svaka ova odluka i ovaj zakon da bude razmjeran, da bude u biti prvo precizno zakonom definiran. Nažalost, zakonski okvir realno postoji, da li on ustavno pravno valjan, on je problematičan zbog tijela koje sudjeluju, ali realno postoji članak zakona, ne znam sad točno koji, od zakona o sustavu civilne zaštite i članak zakona 47 o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Tako da zakonski okvir postoji. Pitanje legitimnosti cilja. Tu neću duboko ulaziti, ovdje se kao legitimni cilj svaki put spominjao zdravlje. Zdravlje naroda, opće zdravlje, tako cijeli neki termini. I u načelu, da, većina tih odluka ima taj legitimni cilj. Problem je što taj kroz legitimnost cilja se može provući i neki drugi cilj. I u tom slučaju, bez obzira što postoji možda i neki ovakav legitimni cilj, ako mu je drugi stvarni cilj, onda ta odredba ne bi, to je ta odluka ili ta naredba ne bi bila ustavna. Ono što je bilo veći prijepor kod ustavnih sudaca je bilo dokazati da je mjera sposobna ostvariti taj legitimni cilj. Dakle, ona da bi bila sposobna mora imati neku korist. I treća bila nužnost mjere, u biti to su te ova zadnja dva svojstva koja se nekako isprepliču i u biti tu je samo pitanje da li tam postoji neka bolja mjera od ove ili na drugačiji način. A da se vratimo na Oviedo konvenciju, ove osnovne tekovine, ona prije svega bi trebala polaziti od pojedinca. U tom smislu su ustavni suci primijetili da su neke mjere neefikasne. Dakle, čak je bilo smiješno. Tamo sam datume potresa zapisivao kad su krenule mjere potres u Zagrebu, kad je zatvorena županija tamo 25.12. opet potres na Baniji. Dakle, ko da je neko rekao, dečki, nemojte se smanjite malo. Neke mjere su nepotrebne za kašnjenje. Znači, kako je moguće da su maske tamo negdje u 6. 7. mjesecu kad je to počelo, već par mjeseci se govorilo da maske ne trebaju, da su maske nepotrebne, odjednom su potrebne. Treba i objasniti nekad kad se donosi neka odluka i zašto se promijenilo to mišljenje. Možda su došla neka nova istraživanja. Ništa to se nije vidjelo. Ustavni sud nije ni pokušao očito. Samo su rekli maske, to je uopće poznato. Neselektivne su neke od mjera bile, to svi koji imaju djecu znaju. Dakle, nije se smjelo ući na sportska igrališta nogometna, pa smo svi visili nas 50 na jednoj ogradi, umjesto da budemo fino raspoređeni široko, ako već distanca pomaže. Neke su bile nelogične, konzistentne, veliki trgovački centri, baš se pitam zašto samo oni bili ostali otvoreni. U svakom slučaju mora postojati izvjesnost kriterija, mora postojati vjerodostojno obrazloženje. I to je jedan od najbitnijih prigovora koji u biti na kraju i upalio kod sudaca, ovih sa izdvojenim mišljenjima, gdje stvarno ako vi idete donositi sveobuhvatne mjere koje zadiru u ozbiljna ljudska prava, koje zatvaraju ljude, tjeraju da rade nešto što ne žele, mi moramo znati, barem onaj koji je zainteresiran, ko nije zainteresiran, njemu je svejedno. Ali ne možete nas sve držati na istoj razini. Dakle, mora se objasniti, i to je počelo. Evo, sad su ovo zadnje mjere nešto i objašnjavali. U svakom slučaju, ne postoji jasna relacija između stanja epidemije. To su zaključili suci, ovo sam potpisao od njih, dakle, ovo nisu moji zaključci, ovo nisu znanstveni zaključci, nego jednostavno su suci sami došli do toga. I naravno logički zaključak, ako struka ne može definirati mjere, ako ne zna
koja mjera valja, koja ne valja, onda šta će nam struka. Mislim, mi možemo pristati na stožer da je to stvarno intencija bila, da to bude za krizno stanje mjesec, 2, 3, 5, kad su vidjeli da to traje. Ko je branio vlasti da promijeni zakonodavni okvir? Ko je branio njima da preuzme vođenje države kao što bi trebalo? Niko. Zašto se nije promijenilo? Ne znam, vidit ću, kolegica će možda o tome pričati. U svakom slučaju cijepi se misli na druge, bombardiranje medije informacijama, to je samo jedna, to su te neke sitne indicije koje ukazuju da se nešto veće valja iza ovoga. Ta nevjerojatna jednostranost, nevjerojatna uniformnost medija. Ja sad malo iščitavao zadnjih dana ove stare neke članke, pa teško je vjerovati da nekakvi intelektualci pišu takve difamirajuće tekstove. Ja i ovdje možda malo s ponekom ironijom, sarkazmom natuknem šta mislim, stvarno, možda ću poslije otvorenje kad se ugase kamere, ali poanta je imati poštovanje prema drugom. Poanta je u biti pokušati biti iskren, prenijeti činjenice, prenijeti mišljenje, ne ići svojim mišljenjem, tuđe mišljenje prebacivati, pobjeđivati nekoga u raspravi. Tu su ove dvije malo manje bitne mjere, ali eto, zanimljive su bile, jer evo, opće je poznato da su korisne maske. Dakle, evo, ne znam. Neka pitaju Valerija Vrčeka jesu korisne. Evo, pitat ćemo. Na ovo je u jedno 5-6 odluka, jednostavno valjda nisu mogli preći preko toga, ovi suci su doslovce, stalno su se vraćali na takve paušalne, u biti neodgovorne tvrdnje. Evo, zabrana napuštanja županije. Pa mislim, to je elementarno ustavno pravo. Niko ne zna šta su oni tom mjerom htjeli postići. Ja mislim da ni oni ne znaju. Vjerojatno im neko rekao, piši. Sreća, mislim, Bože mi prosti. Nije sreća, ali eto, potres se dogodio pa su morali prestati. U svakom slučaju, nakon toga idemo u novu seriju odluka, COVID potvrde u zdravstvu, COVID potvrde u javnim službama, naravno nakon toga je bio veliki prosvjed na trgu Bana Jelačića, svašta se izdogađalo, tu je počelo kuhati. A počelo je kuhati kako na dvije strane, tako i međusobno. Pravni okvir za donošenje COVID potvrda, uredba Europskog parlamenta, koja jasno kaže da je to isključivo sredstvo za osiguranje slobode prekograničnog kretanja. Dakle, s obzirom na sve što se događa i na moj stav o tim tijelima Europske unije i njihovim dobrim namjerama prema Hrvatskoj, mogu samo komentirati ovo žutim, rat je mir, sloboda je ropstvo, neznanje snaga, tako je i sloboda kretanja s COVID potvrdama upravo u tom nekakvom značenju. S time da koliko god nisu oni ludi kad pišu, uvijek su to eufemizmi, uvijek su te lijepe riječi, izričito piše da ne smije imati diskriminaciju za nekog ko se neće cijepiti. Kako oni to, otkud njima, mislim, vi kad ne zabranjujete nekom da krade, nećete zabranjati da se krade, pisati u zakon ako niko ne krade. Dakle, već samo uvrštenje pojma diskriminacije ukazuje da su oni bili potpuno svjesni da bi se do toga moglo i u biti da će do toga doći. Uredba Europskog parlamenta samo potvrđuje da isto nema obaveze cijepljenja, ne smije se diskriminirati. Rezolucija, evo, cijepljenje nije obavezno, ništa nije obavezno, možda malo, kako je rekao onaj član vlade, malo potičemo ljude malo da ipak to... Snažno potičemo da to napravi. Sad, glavno pitanje za COVID potvrde je da li ta mjera ima valjani ustavno-pravni temelj, da li je poštivano načelo razmjernosti i pitanje zašto se ne koriste mehanizmi zaštite temeljem prava i slobode člana 17 Ustava. To je tema koja u biti prolazi iz prošle teme. Ono što je opet bitno, naravno, po meni ovo je moje mišljenje, možda nisam u pravu, znači naš pravni okvir za donošenje mjera je bila odluka vlade iz 5. mjeseca 2021. Prije znači ove rezolucije, prije nekih drugih događanja, kojom je u biti taj
pravni okvir za uvođenje digitalnih COVID potvrda naveden, ali za razliku od slobode prekograničnog putovanja, ovdje se dodaje još jedan članak iza toga gdje se kaže da se mogu koristiti u druge svrhe. Sada sam u filmu, bila bi neka znakovita muzika. Tu je sve počelo. Evo, načelo razmjernosti sam 2 put stavio, neću ga ponavljati. U svakom slučaju, ta razmjernost u COVID potvrdama, opet naš sudac Abramović, većini nije bilo niti na kraju ustavne pameti da barem precizira konkretne empirijske podatke koji su uvjerili većinu da je mjera sposobna ostvariti svoj deklarirani cilj. Dakle, tamo su bile neke općenite tvrdnje. Izvori su bili 2 članka, jedan iz Nature-a, gdje je ustavni sudac jedan prokomentirao da tamo ima 30-ak sličnih i različitih članaka o toj temi, kako su baš taj jedan. A drugi iz nekog australskog magazina, ko zna odakle su to izvukli, valjda u panici, brzo, očito se šalju. Nema veze. S druge strane, da se vratim na maske, one, jedan moj dobar poznanik mi je poslao jedno 30-ak tada znanstvenih radova o štetnosti maski i 30-ak radova o tome da nisu korisni. Sad pratili su malo na stotinjak već ima, ko zna. Na to se nisu referirali. Ustavni sud Crne Njemačke sam već spomenuo, oni su to odradili na njemački način, sve su ispitali, svaka mjera, zna se na gumbić, oni mogu slobodno robotu dati umjetnu inteligenciju da to radi, to se pali, gasi ko semafor. Kako će oni nakon toga izaći normalni, ne znam. I nakon upornih prigovora sud je ipak je sud zaključio da bi trebalo obrazložiti te odluke i ipak su neki suci promijenili svoje mišljenje. Naslov se sam govori, istina je nezaustavljiva. Možete vi savijat, skrivat, gasit, prikrivat, nadoštukavat, ona na kraju ispliva. Dakle, jednostavno nisu mogli ignorirati manjkavost cjepiva, nisu mogli ignorirati sve te ozbiljne štetne posljedice. I to su napisali u svojim mišljenjima, s tim da jedan se nije odvažio, on je ostao, imao je samo izdvojeno mišljenje, ali je bilo podupiruće. Da. Ja mislim da nije, ne, čak i na kraju, čak i on predlogu, neću sad mene spominjati. U svakom slučaju, zaključak je bio da je sloboda izbora samo prividna u ovakvoj situaciji gdje COVID potvrde u biti nema nikakvu garanciju da pače štete se. Ja sam u biti došao do kraja svog izlaganja, glavnog, ali volio bih dotaknuti se ovih tema, smatram ih ja prilično bitnim. Neki su možda bili sudionici nekih od ovog što tu piše. I to sam nazvao, malo pjesnički na ovo na kraju, valjda kako mi se počelo mutiti u glavi od pisanja, onda sam počeo naslov izmišljati. Neizvjesna budućnost i buduća neizvjesnost. Odnosno prava i slobode u raljama pravne nesigurnosti. Ono što sam u svojoj praksi, naletio sam u svojoj praksi, nisam imao bezbroj tih primjera, vraćam se sad, to je već bilo dosta davno, na situacije kada radnici nisu željeli nositi maske i kasnije kada nisu željeli se niti testirati, niti cijepiti. I to je u biti dovelo do cijelog niza pitanja primjene zakona. Znači, ovo je većina pitanja, pitanje hijerarhije zakona. Šta je važnije? Zakoni koji su do sada postojali, koji jasno definiraju, prilično jasno definiraju uloge svih aktera ili odluke stožera koje su upale u ovaj sustav kao stolnu staklanicu, ne pitajući ni gdje je staklo, ni šta se događa, nego jednostavno su dobili naredbu da mogu svakome naložiti šta god hoće. I tu još su sudski epilog se čeka, pa zato sam ih to stavio više kao pitanje, jer u osobnim kontaktima i u situacijama sa ravnateljima vezano uz maske i uvijek je bila ista situacija na kraju na terenu, ko bi bio spretniji u nekoj verbalnom nastupu, taj bi izvojao pobjedu. Pa smo u nekim školama uspjeli djecu, u pravilu, nažalost, to je bio 1-2 roditelja po razredu, njihova djeca su išla u školu bez maski
Neka druga djeca nisu imala sreće, naletili bi na tvrdoglavog ravnatelja, pa bi sjedili u hodniku satima, danima. Tu ne mogu kao odvjetnik, ja sam svim tim ljudima rekao, ne mogu vam preporučiti, nema točnog odgovora. Ide se od situacije do situacije i izvuče se koliko se može, a šta se ne može, to treba prihvatiti, pa probati na neki drugi način riješiti. Između ostaloga, krenulo je i naravno prisilno ovo naše zakonodavstvo, kazneno i prekršajno, koje je protiv organizatora prosvjeda, i to treba sam stavio sam na navodnike organizatora prosvjeda, u biti uhadili bi čovjeka sa mikrofonom kojem je malo bio poznatiji i taj bi bio organizator, uopće bez operativnih radnji, nekakvih dugih, bez pripreme, bez ikakve taktike, vjerojatno bilo narodno piše bilo koga, šalji prijavu i to je to. I drugi smisao toga je bilo u biti vjerojatno i prestrašiti ljude da dođu, jer su kazne velike. I u biti tu se ta represija pokazuje i tu dolazi do tih skrivenih kršenja ljudskih prava, bez obzira što tu policija radi po zakonu, to se mora reći, ona ipak prelazi granicu, ta neodređenost u postupanju i ta neodređenost odredbi i u biti u pravilu nedovoljno dobro odrađen posao, i to ne zato što ti policajci ne znaju posao, nego jednostavno nije interes vlasti, njih uopće ne zanima, vjerojatno samo moraju prijaviti. U svakom slučaju to dovodi do tih devijacija, do situacije da, evo, konačno se vratio verbalni delikt u Hrvatsku, dakle čovjek ne smije ništa predsjedniku reći, a da ne bude barem optužen. Evo, sud u Zadru prekršen je ovog čovjeka, jadno, ne poznajem ga, ali u svakom slučaju oslobodio ga je prvostupanjski, pravomoćno još nije, vidjet ćemo epilog. Gospodin Francišković još i dalje unutra, zbog čega, ne znam, svako ima svoje mišljenje, ne bi ulazio u dublju raspravu ovdje. Meni se to ne čini kao pozivanje terorizama, u svakom slučaju, ako je postojala prijetnja, morat će to dobro obrazložiti. Znači, ja u ovom postupku, prije svega, protiv tog gospodina očekujem da će vlast pokazati da je naučila ove 2 godine se ipak nekim demokratskim metodama i da će, mislim, ne može se utjecati na suda, ali eto, bar ta osoba koja donosi odluku znati obrazložiti razloge presude, kakva god ona bila. Ono što nas možda očekuje u budućnosti je naknada štete od posljedica cijepljenja, ali ako Ustavni sud prizna da je sad očito da tu postoje neke posljedice, iako sam jako nezadovoljan načinom kako doktori prijavljuju Halmede te posljedice, moglo bi se dogoditi u biti jedan zanimljiv pravni problem koga tužiti. Ugovore je potpisala Europska unija, precrtani su crnom bojom sve, niko ne zna šta je unutra napisano. Informaciju dobiti na upite teško ili nemoguće, a ništa, tužit ćemo državu pa ćemo vidjeti. Oni su ipak to organizirali, doktori su tamo bili, vraćamo se na informirani pristanak. Dakle, mi s te strane imamo problem, ali riješit ćemo fact checker i građanski neposluh. Ja sam u biti ovo naveo, to ako bude nekih pitanja ili tema za razgovor, ne bi puno o tom pričao, dao bi kolegici malo ipak riječ. Sve ono što bi ja zaključio u ovom svemu, od svih ovih zaključaka koje sam tu napisao, ne bi ulazio daleko, ja bi se vratio na ono što propagiram od početka. Da je nužno, ovo je vrijedi za cijeli svijet, ali ja govorim o Hrvatskoj, to je moj primarni interes. Nužno je graditi kulturu razgovora. Dakle, pri tome mislim na pristojno, staloženo, argumentirano iznošenje činjenica i mišljenja. Prije svega činjenica po mogućnosti, a mišljenje, eto. Normalno i prirodno da pokušamo drugu stranu uvjeriti u naše istine ili u naš stav. Ali cilj razgovora i rasprave ne smije biti da nekoga naučiš nečemu, da ga pobjediš u tome. Cilj mora biti da se u toj raspravi dođe do međusobne razmjene duhovnih dobara i da iz te rasprave izađeš kao bolji čovjek. Evo, ja se nadam da ćemo i mi nakon ovog danas isto izaći kao bolji ljudi. Hvala.